Dobro večer, pozdrav svima ispred Facebook profila Bhakti Yoga Centra. Večeras je tema kraljevi i mudraci. I da vidimo, mogu bih nešto izabrati. Ispričavam se, malo sam bio u gužvi, pa nisam još vidio što ću pročitati, ali evo iz Šrimad Bhagavatama iz prvog pjevanja možemo izabrati neki stih s komentarom Šila Prabhupade. Kaže ovako, da vidimo, kažnjavanje i pomilovanje Kalija, to je jako dobro poglavlje. Naravno, sva su poglavlja u Šrimad Bhagavatamu ne samo jako dobra, već briljantna, božanski dobra. Pa da vidimo što bismo mogli danas pročitati. Kaže ovako, aha, evo tu jedan stih vidim. Dakle, kako je Parikšit dočekao doba Kali, prvo pjevanje, 16. poglavlje, stihovi 26 do 30. Kaže ovako, u njemu prebivaju istinoljubivost, čistoća, nesposobnost podnošenja tuđe nesreće, moć obuzdavanja, srdžbe, samozadovoljstvo, iskrenost, postojanost uma, obuzdavanje osjetilnih organa, odgovornost, jednakost, snošljivost, staloženost, vjernost, znanje, odsutnost osjetilnog uživanja, vodstvo, viteštvo, utjecaj, moć kojom nemoguće postaje moguće, obavljanje prave dužnosti, potpuna neovisnost, okretnost, sva ljepota, vedrina, dobrodušnost, domišljatost, otmjenost, velikodušnost, odlučnost. Znam da nije ovo lako sve popratiti, a kamoli zapamtiti, međutim, eto, pročitat ćemo. Povoljno je čuti nešto iz Šrimad Bhagavatama, pa ćemo kroz komentare malo se osvrnuti o čemu se tu radi. Dakle, velikodušnost, odlučnost, savršenstvo sveg znanja, pravilno djelovanje, posjedovanje svih predmeta, uživanja, radost, zatim nepokretnost, časnost, slava, obožavanje, odsutnost ponosa, priroda božanske osobe, 40, vječnost i mnoge druge transcendentalne odlike koje su vječno prisutne i koje se nikada ne mogu odvojiti od njega, božanske osobe. Pardon, od njega, točka. Božanska osoba, riznica sve dobrote i ljepote, Šri Krišna, sada je okončao svoje transcendentalne zabave na zemlji. U njegovoj je odsutnosti doba Kali svuda raširilo svoj utjecaj i zato sam tužna što vidim takvo stanje. Što Prabhupada kaže u komentaru. Čak i kada bi se moglo izbrojati sve atome zemlje smrvljene u prah, ne bi bilo moguće procijeniti nedokučive transcendentalne odlike gospodina. Kaže se da Sri Anantadeva od pamtivijeka pokušava objasniti transcendentalne odlike svevišnjega svojim bezbrojnim ustima i da im tijekom bezbroj godina ne može naći kraja. Ovo je jako interesantno. Dakle, Krišne odlike nemaju kraja. One su transcendentalne, beskrajno privlačne i na svaki način ekspandirajuće, drugim riječima, cijelo vrijeme se povećava slava i obilje Krišninih odlika. Pa kaže dalje da Anantadeva sa svojim bezbrojnim ustima pokušava slaviti, nabrojati, opisati Krišnine odlike, međutim, nalazi se u nemogućnosti da to zaista i učini, koliko je to zapravo posebna okolnost. Opisati Krišnu nije lako. Čak ni Anantadeva to ne može. Kaže dalje, unatoč tome, navedene se odlike mogu podijeliti na mnogo podvrsta. Prema Šila Dživa Gosvamiju, treća odlika, nesposobnost podnošenja tuđe nesreće, može se podijeliti na prvo, zaštitu predanih duša i drugo, dobre želje baktama. U Bhagavad Giti gospodin kaže, kako želi da se svaka duša preda samo njemu i obećava da će svakoga tko to učini zaštititi od svih posljedica grijeha. Predati se svevišnjoj božanskoj osobi najveća je privilegija. Svatko želi biti privilegiran. U najmanju ruku svatko želi biti
u nekim povoljnostima, povoljnim okolnostima. Međutim, najpovoljnija okolnost i najveća privilegija je shvatiti svevišnju božansku osobu, barem u nekoj mjeri, i predati se svevišnjoj božanskoj osobi Šri Krišni, vrlo iskreno i odlučno. Dakle, to je najveća privilegija i najveća povoljnost. Međutim, da bismo to mogli učiniti, potrebno je imati makar neko transcendentalno razumijevanje, neku transcendentalnu inteligenciju. Stoga ovi zapisi Šrimad Bhagavatama su upravo tu da bi nam dali transcendentalnu inteligenciju, da bi nam dali duhovno znanje i na taj način nam pružili mogućnost da zaista usmjerimo svoj život na taj sve povoljan put povezivanja sa svevišnjom božanskom osobom, najdivnijom božanskom osobom Krišnom. Dakle, to je najpovoljniji put. Pa tako je rečeno u Bhagavad Giti, gospodin kaže kako želi da se svaka duša preda samo njemu i obećava da će svakoga tko to učini zaštititi od svih posljedica grijeha. Interesantno je da uvjetovana duša, duša koja je pomračena materijalnom energijom, ima neki strah, neku vrstu straha od predavanja svevišnjoj božanskoj osobi i taj se strah očituje na taj način da se um, kada sluša o ovim stvarima, buni. Dakle, um se buni, um negoduje kada je, dakle, dodirnut odlikama materijalne prirode, naročito gunama ili odlikama strasti i neznanja, onda prirodno da se takav nepročišćeni, možda je malo prejaka riječ, ali ne znam koju bih drugu riječ izabrao, dakle, kada takav nepročišćeni i pomračeni um dođu u dodir s transcendentalnim znanjem i ovim informacijama o tome kako zapravo treba predati dušu Bogu, um se buni. Zašto? Zato što je razvio lažni koncept lažnog ega. Prije par dana jedna osoba me je telefonski pitala od čega se sve sastoji suptilno tijelo. Pokušavali smo zajedno prema vedama razumjeti da se suptilno tijelo, dakle postoji grubo tijelo, to je ovo od kojeg se ovo naše tijelo, zemlja, voda, vatra, zrak i eter, međutim postoji suptilno tijelo u kojem duša prebiva, koje se sastoji od uma, inteligencije i lažnog ja. Međutim, lažni ja je koncept uma. Dakle, taj lažni ja jednostavno je koncept uma. Koji koncept? Ja sam ovo tijelo, ja sam kontrolor, ja sam uživatelj, ja sam vlasnik. Ta tri principa, kada pomračeno živo biće u materijalnom svijetu usvoji, onda se identificira s ovim materijalnim tijelom. Možemo isto tako reći, kada se poistovjeti s ovim materijalnim tijelom, onda usvaja ta tri principa. Ja sam vlasnik, ja sam kontrolor, ja sam uživatelj. Međutim, iako je živo biće u materijalnom tijelu i u ovom materijalnom svijetu jako ponosno na to, kada posjeduje, ne znam, učenost, ljepotu, bogatstvo, aristokratski neki podrijetlo, aristokratsko i takav neki ugled u ovom svijetu, socijalno, ono, društvenom smislu, neki ono, društveni ugled. A zapravo, Krišna Bhagavad Giti kaže, i ta izjava je naravno istinita, da živo biće u ovom materijalnom tijelu i u ovom materijalnom svijetu se teško bori sa šest osjetila u koje se ubraja um. Čisto da se malo posjetimo na početku predavanja tih nekih osnovnih filozofskih poanti. Dakle, u ovom materijalnom svijetu živo biće se teško bori. Svađa se samo sa sobom, kao što bi rekli u narodnoj poslovici ili u narodnoj izreci. Živo biće se svađa samo sa sobom u ovom materijalnom svijetu, međutim, iako se nalazi u tako nezgodnoj poziciji da se teško bori, prakriti stani karšati, rečeno je, da živo biće u materijalnom svijetu uistinu prolazi kroz tolike bijede, teško se bori sa šest osjetila u koja se ubraja um, ipak uprkos toj nezavidnoj situaciji, uprkos toj bijednoj situaciji, živo biće ponosno i misli, ja sam jako učen, ja sam aristokrata, ja sam jako lijep, ja sam uspješan, ja sam bogat, ja sam slavan i tako dalje. Međutim, onaj tko uistinu ima znanje, shvaća
koliko je materijalno postojanje bjedno i kako je živo biće unutar ovog materijalnog svijeta, zapravo unutar zatvora. Zidine tog zatvora su rođenje, bolest, starost i smrt. Dakle, materijalni svijet je jedan veliki zatvor. Međutim, živo biće, uslijed neznanja, uslijed moćnog utjecaja iluzorne energije, Durge ili Maje na sanskritu, smatra kako je važno, kako je uspješno i tako dalje. I naravno, budući da se nalazi u tom jednom velikom teatru koji ga inspirira da na svaki način se poistovjećuje s takvim koncepcijama, živo biće ne shvaća da je u iluziji. Živo biće jednostavno ne razumije svoju nezgodnu situaciju. I budući da živo biće ne shvaća dubinu svoga neznanja, ne bavi se time da izađe u svijet znanja, kao što kažu vede, tamasi ma, džotir gama, napusti tamu, izađi na svjetlost, tamasi ma, džotir gama. Budući da živo biće najčešće ne razumije tu dubinu svog neznanja, gluposti i bedastoće, uopće zapravo ne mari za to da bi trebalo izaći iz mraka na svjetlost, iz neznanja u znanje. I to je nešto što je glavni simptom materijalnog postojanja. Živo biće ne može samo dijagnosticirati svoje palo stanje, svoju bolest. Taj primjer sam već naveo, ali eto, ponovit ću ga. Dakle, kad imamo ranu na ruci ili na glavi ili na koljenu i kada to vidimo svojim očima, onda smo svjesni, aha, to je rana, to trebam zaliječiti. Međutim, postoje neke vrste rana koje mi ne možemo percipirati budući da se nalaze te rane na jako nekim skrivenim mjestima, duboko u našoj svjesnosti, budući da je živo biće pomračeno u tolikoj mjeri da ne može prepoznati svoje pomračeno stanje, onda je to zaista vrlo nezgodna situacija. Živo biće ne shvaća da u ovom materijalnom svijetu sve što čini, čini protiv sebe. Ako nije duhovno, ako nema duhovnu inteligenciju, ako nije povezana sa svevišnjom božanskom osobom, jednostavno sve što čini, čini protiv sebe. Prabodhananda Sarasvati, jedan veliki mudrac, kaže kao osoba proganjana duhom. Kada je netko, recimo, pijan, takva osoba može bauljati po cesti i čak pasti u grabu, međutim, ono, zabiti se praktično glavom u jorek. I takva osoba uopće nije svjesna u kakvom se stanju nalazi. Jednostavno, zbog tog pijanstva, zbog tako pomračene svjesnosti, nije u stanju prepoznati svoje zapravo palo stanje. Nije stanju prepoznati svoje stanje. Dakle, malo neobična rečenična konstrukcija. Međutim, to je situacija u ovom materijalnom svijetu. Stoga vede služe tome da bi nas ponajprije suočile s tim nekim prvim koracima u duhovnom životu, a to je da razumijemo svoje nezgodno stanje, svoju nesretnu situaciju u ovom materijalnom svijetu. I to je jako bitno da bismo napredovali u duhovnom životu, jer ako čovjek ne shvaća to, a to je abeceda duhovnog života, onda jednostavno ne može naći istinsku inspiraciju, niti odlučnost, niti iskrenost da se pozabavi duhovnim životom i da zaista traga za Krišnom, svevišnjom božanskom osobom, i da se zaista pokuša u ljubavi povezati s Bogom. Zbog čega? Zato što živo biće koje ne razumije, dakle, tu abecedu, smatra, pa meni je dobro u ovom materijalnom svijetu. I to je to prokletstvo. Kada osoba smatra, meni je sasvim super u ovom materijalnom svijetu, ja želim ovdje ostati. I duhovni učitelji u vedskoj tradiciji daju taj primjer kao crv koji se nalazi u zaista nekim supstancama, ne želim ih sada tu niti spominjati, ali ako izvadite crva iz te supstance negdje drugdje u neko ljepše mjesto, ono će, taj crv će se vrlo entuzijastično početi vraćati nazad u svoje staro prebivalište. Dakle, to je situacija nesretnog, pomračenog živog bića. Jako je vezano za svoje niže ukuse, za svoje želje i svoje takozvano uživanje unutar ovog materijalnog svijeta, i vezano je za predmete osjetila, vezano je za razno razne osobe, za svoj posjed, bankovni račun, osiguranje, dostignuća, školovanje itd. Međutim,
sve to ograničeno. Na način da, vremenski ograničeno, na način da će svatko morati to u jednom trenutku sigurno napustiti. Naravno, vrlo često se događa da čovjek osiromaši i prije nego što umre. Da čovjek izgubi inteligenciju i memoriju prije nešto napusti materijalno tijelo. Da ga iznevjere najbolji i najbliski prijatelji, možda supruga ili suprug i tako dalje. Drugim riječima, može proći kroz razna razočaranja i tragedije još unutar ovog materijalnog epizode jednog života, a na kraju krajeva, čak i ako sve bude savršeno, u svakom slučaju smrt će razdvojiti živo biće od svih dostignuća. Bilo da se to živo biće zove Diego Maradona, bilo da se zove, ne znam kako, koga god da nas možemo imenovati sada, nabrati razne slavne i naizgled uspješne osobe u ovom svijetu, ali dakle, svatko će u jednom trenutku morati ostaviti tu svoju poziciju. I to je toliko očigledno, to je toliko jasno, nije to sad neka, ne znam, filozofija koju sad, kako kažu ljudi, da otkrivam toplu vodu. To sigurno ne. Ali ono što je interesantno, ono što je posebno zanimljivo, kako, iako je to, dakle, vrlo jasno i očigledno, ipak, kaže Judištira, Darmi, kada ga je Darma upitao, jedno nadnaravno biće, anđelsko biće Darma, upitao je kralja Judištiru, koje je najveće čudo od svih čuda na ovoj planeti Zemlji, i kralj Judištira je odgovorio, pa najveće čudo je da svakoga trenutka milijuni živih bića na ovoj planeti Zemlje odlaze u kraljestvo smrti. Međutim, oni koji ostaju smatraju, meni se to neće dogoditi. I planiraju i nadaju se nekoj trajnoj situaciji ovdje u zemaljskoj sferi. Međutim, to je zaista neobična situacija. I kralj Judištira kaže, ne postoji veće čudo od toga. I uistinu možemo razumjeti da je to istina. Iako vidimo svi mi da u nekom trenutku, bilo da smo poznati glumac, gospodin Špiro Guberina, naš strikan koji ima svog netjaka u selu, u serijalu, dakle, kako se zvalo to, ne znam, Velo misto ili Malo misto ili neka od tih, dakle, popularnih televizijskih serija, bilo da se radi o pjevaču koji je osvojio, čak sudjelovao na Euroviziji, bio balkanski, zaista ono, zvijezda. I ne samo balkanska zvijezda, dakle Kičo Slabinac. To su ljudi koji su prije nekih ono, par dana ili koji tjedan napustili tijelo. Isto tako Maradona sad prije neki dan. Dakle, o kome god da se radi, svatko mora napustiti tu svoju poziciju. Čovjek može biti najslavniji, najuspješniji, zaista ono, i mlad, u punoj snazi. I da se dogodi tragična situacija, da ostavi jednostavno cijelu tu situaciju i da mora otići. Stoga ona osoba koja vrlo ozbiljno shvaća, ops, morat ću ovo isključiti, jer će mi se početi javljati ljudi, samo trenutak. Ona osoba koja vrlo ozbiljno shvaća tu situaciju, pa ja vjerujem da ako zaista ima zrelo shvaćanje toga, da će paralelno s tim shvaćanjem doći i neka jača odlučnost i iskrenost da se poveže s transcendencijom, da se poveže s transcendentalnim znanjem. I svi smo mi, vjerujem, većina nas koji smo sada ovdje prisutni u ovom virtualnom druženju preko interneta, minimum stotinu i tisuću puta čuli o tome. A opet u isto vrijeme, zar ne, taj um koji je vezan za materijalno uživanje, materijalnu energiju i razne pojave unutar ovog materijalnog svijeta, toliko je tvrdoglav u tome da ne odustaje od toga, da zapravo kralj Judištira je u pravu kada kaže kako je to čudesno. Kako je čudesno da živo biće može biti u tolikom neznanju, u tolikoj iluziji. I zapravo to je moć iluzorne energije svevišnje božanske osobe. Zato Krišna u Bhagavad Giti kaže, kako ide taj stih, Daivi hješa guna maje, to je stih koji svi znamo. Daivi hješa guna maje, mama maje duratija. Kaže, ovo je moja božanska energija, kaže Krišna. Mama maja duratija, božanska energija. Iako čovjek može vidjeti kako je glupo da sam vezan za sve to skupa, uopće mi ne donosi sreću, u jednom trenutku će i onako morati prestati, ali svejedno ja nastavljam s tim sudjelovanjem u tom matriksu materijalnog postojanja. I zato Krišna kaže,
Ma, Maja Dorotea, hej prijatelju moj, to je moja božanska energija, njoj je vrlo teško nadići. Ona je, ti pokušavaš varati, dakle u ovom maternom svijetu živo biće pokušava varati na taj način da prisvaja ono što nije i da prisvaja ono što nije njegovo. Dakle, da prisvaja ono što nije u smislu da se identificira s onim što nije. Dakle, nismo ovo materijalno tijelo, već smo vječne duhovne duše i onda nakon te prve prevare dolazi još se, kako kažu, na kalemi, svaka druga vrsta neznanja, nepovoljnosti i prevara, da želimo biti vlasnici nečega što nismo vlasnici, Bog je vlasnik svega, zatim želimo biti kontrolori, umišljamo da smo kontrolori, i isto tako želimo biti uživatelji. Dakle, kad na taj način osoba prihvati te lažne uloge, te lažne koncepcije, drugim riječima kada vara, onda Krišna kaže, hej, hajde da ja tebi pošaljem malo jačeg prevaranta. I to je ta Durga, materijalna energija Maja, koja vrlo ekspertno zavarava živo biće koje pristaje na varanje. Koje pristaje na tu igru varanja. I zato vede služe tome da nas prosvijetle velikim udracima milošću Krišne, daju vedsko znanje kako bi nas prosvijetlili, kako bi nam dali zaista duhovnu viziju, duhovnu inteligenciju. I ti veliki mudraci se zovu Vyasadeva, Angira, Markandeja, Narada Muni, zatim u ovo naše novije vrijeme, Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, njegov otac Bhaktivinoda Thakur, Esi Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Dakle, to su, kada čitamo o njihovim životima i kada slušamo njihova predavanja i kada zaista čitamo Prabhupadine knjige, moći ćemo vidjeti kako ti ljudi su vrlo, vrlo ozbiljni. Moći ćemo razumjeti kako kod njih nema šale što se tiče filozofije. Naime, živo biće uvjetovano materijalnom energijom može razmišljati na taj način i može se pitati tko zna da li je to istina, možda i nije, možda je. Međutim, kada se zaista upoznate s tom literaturom i prepoznate dobrom srećom, ozbiljnost tih osoba, kada, reći ću u prvom licu, kada zaista razumijem, kada dobrom srećom mogu naslutiti ozbiljnost tih osoba, njihov karakter, drugim riječima njihov autoritet, onda čovjek zaista može biti miran i shvatiti ne. Ove ljude se ne može zanemariti. Ovi ljudi su jako utjecajni. Ovi ljudi su autoriteti. Ne postoji veći autoritet od njih. I taj autoritet kojim su oni opunomoćeni, ti veliki mudraci, dolazi od same svevišnje božanske osobe. Zato oni imaju tu moć. Zato oni imaju tu inteligenciju, takav utjecaj i tako napokon čarobne živote. Kada čitamo o životu Čila Prabhupade, sve što možemo reći, pa to je jedna velika čarolija. Oni u srcu nose svevišnju božansku osobu i zaista mogu dati Krišnu svakome. Kada čitamo o, i slušamo o životu Bhaktisiddhante Sarasvati Thakura, možemo osjetiti samo narastajuće divljenje i prepoznati ga kao autoritet kojeg ne možemo zanemariti ili zaobići. Dakle, Prabhupada, bilo da se radi o Bhaktisiddhanti Sarasvati Thakuru ili o našem Šila Prabhupadi, budući da je to titula, jedan i drugi imaju identičnu titulu Prabhupada. Dakle, te osobe ne možete zanemariti, njih ne možete zaobići, njih ne možete ignorirati. Oni su toliko moćni, toliko utjecajni, upravo kao što je sunce utjecajno, kao što je sunce moćno. Netko može izaći na sunčan dan i pogledati u sunce i reći, ah, ne vidim sunce. Međutim, to je, takva izjava je zaista lažna. To je laž. Zašto? Zato što je sunce na nebu. Na nebu. Isto tako je Šrimad Bhagavatam, rečeno je pura narko dunodita, je upravo poput sunca, koje je izašlo nakon odlaska gospodina Krišne. Nakon što je Krišna napustio planet, pojavio se ovaj Šrimad Bhagavatam. Kako je taj stih, sad se ne mogu sjediti, pura narko dunodita. Ete čamša kalapum sa, Krišna stuba gavan svajam, a to je jedan drugi stih. Uglavnom, što god. Uglavnom, dakle, osoba koja čita Šrimad Bhagavatam moći će razumjeti ovo je autoritet kojem se moram predati bezuvjetno. Tolika je moć Šrimad Bhagavatama i zato je on poput sunca. To je jednostavno spis kojem se osoba predaje bezuvjetno. Ok, kaže Prabhupada, sumnje su dobro došle.
konstruktivna pitanja su dobro došla, međutim destruktivna pitanja i stav izazivanja nikad nije dobro došao. Stav razumijevanja je povoljan, stav izazivanja nikako nije povoljan. Stoga, ako netko zaista želi steći blagoslove i blagodati vedskog znanja predstavljenog od strane velikih mudraca Šaunaka Rišija, Rišabadeva, Markandeje, Vyasadeve, zatim Šukadev Gosvamija, ok, može imati, što je sasvim prirodno, neke sumnje, nedoumice, nerazumijevanje. Međutim, u jednom trenutku čovjek će sigurno biti blagoslovljen od strane tih svetih osoba i od strane same svevišnje božanske osobe, da će moći razumjeti, ne, ovo je autoritet. Sve što trebam napraviti je jednostavno svim srcem pokušati se apsorbirati u to znanje i primijeniti ga u svome životu. Jednostavno pokušati se uroniti u tu zvučnu vibraciju i dozvoliti duši da živi svoj život duše. Jednostavno dozvoliti Krišni da nas preko Šrimad Bhagavatama i Bhagavad Gite liječi od tih krivih koncepcija ja vlasnik, ja uživatelj, ja kontrolor. Dakle, Krišna je vrhunski znanstvenik, on je vrhunski filozof. Bog nije sektaš, Bog nije fanatik, Bog nije čudak koji se skriva, ne. On je najšarmantnija, najbriljantnija osoba, najinteligentnija božanska osoba, suvišno je reći. Međutim, budući da živimo u dobu Kali, dobu dubokog neznanja, potrebno je izložiti se tom znanju i tim filozofskim postavkama koje razotkrivaju jednog predivnog Boga, jednu predivnu osobu koja nije čudak koji se skriva, koja nije fanatik i koja ne promatra nas kao, ne znam, kroz rasu ili kroz boju kože, dakle to je rasa, ili kroz nacionalnost, ili kroz spol, ili kroz životnu vrstu, čak ne, kroz društveni status, ništa od toga. Krišna nas vidi kao vječne duhovne duše. Sve ono što mi jesmo izvanski, ono što ova tijela jesu izvanski, napokon su samo Krišnine energije, sve to njegovo vlasništvo. Ako je neko bogat, Krišna mu je dao to bogatstvo. Ako je netko lijep, Krišna mu je dao tu ljepotu. Ako je netko jako učen, Krišna mu je podario tu učenost. Krišna kaže u Bhagavad Giti, Paurušam Drishu, ja sam sposobnost u čovjeku. O bilo kakvoj vještini, da govorimo, da netko posjeduje neku posebnu vještinu, jednostavno to dolazi od Krišne. I okej, postoje razlozi zbog čega je Krišna to nekom dao. To su neki karmički krediti iz ovog ili iz prošlih života. Ništa nije slučajno. Dakle, ako je netko se rodio u aristokratskoj obitelji na Beverly Hillsu, ono, da ima jako puno novaca i da ima super moćno tijelo i da je jako inteligentan, dakle, nije se to slučajno dogodilo jer neko se rodi u zemljama trećeg svijeta u daleko, daleko suprotnim okolnostima. Dakle, karma definitivno je tu jako bitna. Međutim, u krajnjoj liniji, Krišna je taj koji je i dao taj sustav karme, a isto tako on je taj koji je krajnji uzrok svega, kako je rečeno u Brahma Samhiti, sarva karana karanam. On je krajnji uzrok svega, stoga možemo isto tako reći da Krišna dodjeljuje bogatstvo, ljepotu, učenost i tako dalje. U Brahma Samhiti postoji taj jedan predivan stih gdje je rečeno da ta anđelska bića, taj neki prijevod polubogovi, dakle sure, devate na sanskritu, posjeduju božansku ljepotu, rajsku ljepotu i oni žive životnim vijekom, milijuni godina su u pitanju. Isto tako posjeduju ukrase i obilja materijalna koja su nepojmljiva stanovnicima planete Zemlje. Međutim, u Brahma Samhiti u tom stihu je rečeno kako su sve to dobili na poklon od svevišnje božanske osobe. Kako to zapravo nije njihovo vlasništvo. To je samo dano na posudbu od Boga na neko vrijeme. Stoga, onaj tko zaista uzme utočište Šrimad Bhagavatama i na taj način oplemeni svoju inteligenciju, zaista je privilegiran, zaista je posebno sretan. Zaista je izuzetno rijetka okolnost da netko to učini unutar ovog maternog svijeta. Ovaj Šrimad Bhagavatam, dan od tih nevjerojatno moćnih mudraca, ima tu to ljekovito svojstvo da nas može liječiti od bolesti materijalnog postojanja. Stoga sretna je osoba koja
vrlo ozbiljno razmatra taj lijek i koja prepozne autoritet Šrila Prabhupade, Krišne, Bhaktisiddhante Sarasvati Thakura i svih ovih mudraca koje sam naveo. I prije 5000 godina postojala je vedska civilizacija gdje su vođe društva, kraljevi, monarsi, razumijevali taj autoritet tih velikih učenih mudraca, tih velikih svetih osoba. Pa tako u Bhagavad Giti Krišna kaže kako je ovo znanje prvobitno bilo predstavljeno i preneseno Bogu sunca Vivasvanu. Dakle, anđelskom biću, Vivasvan je Surya, Bog sunca, polubog, devata, anđelsko biće. On nije Bog, on je jednostavno u toj nekoj hijerarhiji svemirskoj na višem položaju nego što smo mi smrtnici na ovoj planeti Zemlji, čija su tijela uglavnom od ovog grubog elementa Zemlje. Međutim, Surya, njegovo tijelo je uglavnom od vatre i zato je njegovo tijelo superiornije od naših tijela, jer vatra je suptilniji element nego što je to Zemlja. Isto tako u našem tijelu ima puno vode, međutim Surya, njegovo tijelo, to ne znači da Surya gori kao neki plamičak iz romana Ivane Brlić-Mažuranić, Šuma Striborova, gdje su bili oni plamičci, ako nisam pogriješio naslov. Dakle, nije da on je sav u plamenu. Jednostavno, planeta Sunce je takav planet gdje prevladava element vatre i budući da je element vatre prevladavajući, kao što je na ovoj planeti Zemlji prevladavajući element zemlja i voda, i tako isto su naša tijela uglavnom sazdana od tijela i vode, međutim, budući da je na planeti Sunce vatra prevladavajući element, onda Surya ima tijelo, prevladavajući element je vatra. Netko može pomisliti, ah, to je nemoguće. Međutim, rečeno je za vječne duše da su sarvagata, što znači da mogu prebivati u svim okolnostima. Napokon, duša nikad ne može biti dodirnuta bilo kakvim materijalnim elementom u smislu da bude ranjena ili uništena. Pa tako su znanstvenici onako iz puke neke dosade išli kao provjeriti da li u lavi ima živih bića, znajući da nema unaprijed. Međutim, našli su da ima. I onda su se pitali kako je ovo moguće da u lavi postoje živa bića. Vidite, organizmi koji se razmnožavaju, koji ono, žive jednostavno komotan život, zato što su njihova tijela od vatre, prevladavajući element je element vatre. To je mala digresija. Dakle, taj Bog sunca je u Bhagavad Giti Krišna govori kako je on isto kšatri, on isto kralj, ratnik. Međutim, on je kralj planete sunca. I on je dobio to znanje o vječnoj duši, o Krišni i tako dalje, Bhagavad Gita, to znanje je preneseno prvo njemu, a on je prenio Bogu sunca Vivasvanu, zatim i Vivasvan, pardon, Bog sunca Vivasvan je prenio Manu, ocu čovječanstva, a Manu prenio kome? Ikšvaku, kralju na planeti Zemlji. I kaže Krišna, na taj način se ovo znanje kroz lanac učeničkog nasljeđa ili slijeda prenosio preko svetih kraljeva i mudraca. Međutim, u nekom trenutku znanje se izgubilo, bilo je prekinuto. I onda je bila velika potreba da se to znanje ponovno pokrene, ponovno da se obnovi učenički slijed. I zato je Krišna ponovno to znanje saopćio, Bhagavad Gita saopćio Arjuni. I ti sveti kraljevi su prenosili to znanje s generacije na generaciju i na taj način zapravo je kraljevstvo bilo zaštićeno kroz znanje, jer ako čovjek nema znanje o tome kako funkcionira ovaj materijalni svijet, kako zapravo što znači politika, ekonomija, matematika, fizika i tako dalje, jednostavno ne može funkcionirati baš sretno u ovom materijalnom svijetu, a napokon ako nema znanje o najpovjerljivijim istinama, odnosno duhovno znanje o Bogu ili o reinkarnaciji, karmi i tako dalje i u krajnjoj liniji o samoj svevišnjoj božanskoj osobi, onda ova materijalna kreacija zapravo nema nikakav smisao, nema nikakvu svrhu. Roditi se i umreti zapravo nema nikakvu svrhu, ali materijalni svijet ima svrhu onda kada čovjek ima priliku da pristupi tom znanju i da ga iskoristi na način da zaista dostigne Krišnu, da uspostavi svoj izgubljeni ljubavni odnos sa svevišnjom božanskom osobom i na taj način razvije potrebnu svjesnost, potrebnu kvalifikaciju da bi zaista moglo biti kvalificirano, da bi živo biće moglo biti kvalificirano da pristupi duhovnoj dimenziji i sudjeluje u božanskim zabavama.
koje su vječne, koje su beskreno blažene, koje su istinski ljubavne zabave, gdje nema ni tračka požude, sebičnosti, eksploatiranja itd. I napokon gdje živo biće nalazi u potpunosti ispunjenje, u potpunosti zadovoljstvo, sve ono za čime traga, čezna, zapravo može pronaći u toj duhovnoj dimenziji postojanja. Stoga sveti mudraci su itekako bitni i oni postoje, to je poanta. Dakle, glavna poanta je da zaista znanje postoje i sveti mudraci postoje. To nije samo neka, kako bih rekao, neka bajka, neki iz Gospodara prstenova, pa oni sjedi sa dugim bradama, sjedim i tako dalje, ili iz Hobita, isto tako neki mudraci. Dakle, nije da su to samo neki kao heroji iz hollywoodskih filmova. Ne, oni zaista postoje. I isto tako kraljevi, istinski sveti kraljevi, uistinu su postojali. I ta sprega između kraljeva i tih svetih osoba bila je savršena kombinacija da bi društvo uistinu bilo prosperitetno, da bi moglo napredovati. I nitko drugi zapravo nije bilo preporučeno da ima tu moć, da ima vlast. Razumijete? Sveti kralj može imati vlast nad ljudima, zbog čega? Zato što je odgovoran. Zato što za njega odgovornost nije samo neka riječ koja ne znači ništa. Ne, odgovornost znači, moraš biti nekome odgovoran. Kome? Sveti kralj je odgovoran pred svevišnjom božanskom osobom. Sveti kralj je napokon predstavnik svevišnje božanske osobe. Zato je rečeno da se on zove, kako je to rečeno, Devata, kako je to rečeno, kada je kralj Judištira sa svojom braćom Pandavama došao da se skrije inkognito u kraljestvu Virate, onda je rekao, Virata kralj je bog među ljudima. Ima taj neki sanskritski termin, sad se ne mogu sjetiti. I onda je dao upute Arjuni, Nakuli, Sahadevi, Bima, Seni, Draupadi, da s kraljem, on je poput žive vatre, s njim se ne možemo šaliti. Moramo biti jako, jako oprezni da ga ne uvredimo, zato što je on bog među ljudima. Prvim rečima, iako kralj ima meko srce i dobrostiv je prema građanima, u isto vrijeme građani trebaju imati respekt, poštovanje prema kralju koji ima tako odgovornu poziciju. Jer nije to lako, nije to šala biti kralj. To je velika odgovornost. Biti na bilo kakvoj poziciji unutar ovog maternog svijeta, čak i ako čovjek vodi samo, kriva riječ, ali ok, da vodi samo obitelj, što definitivno nije samo, to je, nije lako. Ili neko poduzeće, ili ne znam, biti ministar u vladi itd. To su sve odgovorne pozicije. Što onda reći kada osoba zaista ima poziciju kralja ili cara, imperatora? Recimo kralj Judištira, on je bio isto vrijeme i car, bio i imperator. To je jako odgovorna pozicija. Zbog čega? Zato što zapravo kralju je dana odgovornost da vlada svim građanima. Prađa na sanskritu znači sve, svo stanovništvo, pa odnosi se čak i na životinje, i na kukce, i na ptice, i na drveće u tom kraljevstvu. Zašto? Zato što je kralj znao, sve su to vječne duhovne duše. Ako je sveti kralj, ako je pandita učen, pandita samadaršina, sveti kralj je znao. To su sve duhovne duše koje su sada u različitim tijelima. Tijela mogu biti različita, međutim, budući da je kralj učen i da ima neku vrlinu, on može imati viziju, pravilnu viziju. Vrlina znači pravilna vizija, može, uprkos različitostima, prepoznati duhovnu suštinu, vječni duhovni princip, vječnu duhovnu dušu u različitim tijelima. Dok netko kome nedostaje vrlina, koji je previše uronjen u strast i neznanje, dakle postoje te tri odlike materijalne prirode, vrlina, strast i neznanje, i kada su neznanje i strast jako istaknuti, onda osoba nema sposobnost da prepozna da u svim živim bićima postoji vječna duhovna duša i da duhovni princip je isti. Ne može vidjeti tu jednakost, jednostavno nema tu adikaru, nema tu sposobnost, nema taj kapacitet da prepozna vječnu duhovnu dušu čak i u mravu, gušteru, golubu, delfinu, morskom psu, slonu, žirafi, orlu, kravi, konju itd. Jednostavno ta osoba misli to su konje i krave, ovo su ljudska bića. Međutim, istinski vjetski kralj prepoznaje, ne, to su sve vječne duhovne duše. To je značenje riječi prađa. Dakle, kralj vlada prađom podanicima kojima je on sluga. Dakle, on je vođa sluga. I to je princip o kojem govore vede. U kojoj god da poziciji neko jeste u ovom materijalnom svijetu, on je sluga.
Ako je neko kralj, kralj sluga. Ako je neko brahmana, učeni mudrac, svetac ili jogi, učitelj, on je brahmana sluga. Ako je neko trgovac, on je trgovac sluga. Drugim riječima, to je vedski princip. Prepoznajem da su svi duhovne duše, ali u skladu sa svojom trenutnom uvjetovanošću, materijalnim tijelom, služim u određenom svojstvu. Netko je trgovac, bankar, zemljoposjednik, netko je radnik, netko je kšatrija, ratnik, kralj, a netko je brahmana, učitelj. To je jednostavno prirodna podjela koja postoji u ljudskom društvu. Međutim, svi su vječne duhovne duše i to bi trebao biti prevladavajući princip da bi se društvo zaista moglo nazvati duhovnim društvom. Inače, ako shvaćanje hijerarhije prevladava, a to je nešto što je sekundarno i napokon prolazno, ono što je vječno i suštinsko jeste da smo svi vječne duhovne duše uprkos različitostima u tijelima. Stoga vede objašnjavaju da ta sprega između mudraca i kraljeva je bila savršena kombinacija kako bi društvo prosperiralo. I čim bi se dogodila najmanja anomalija u tom smislu, jednostavno brahmane, učeni mudraci bi promptno reagirali, žurno reagirali da se to ispravi, shvaćajući da ako glava društva ne funkcionira, onda ništa ne funkcionira. Zato što Prabhupada znao reći da je moderno društvo tijelo bez glave. Kao postoje ruke, postoji tijelo, postoje noge, ali ne postoji glava. Glava, brahmane ili učeni mudraci predstavljaju glavu društva. Kšatrije, ratnici, kraljevi predstavljaju ruke administracije. Trbuh predstavlja vajšje ili trgovci, zemljoposjednici, bankari. Oni su trbuh društva i četvrta klasa ljudi, istovječne duhovne duše, su radnici koji jednostavno nemaju sposobnost da pokrenu neki svoj biznis, nego se zaposle kod nekog drugog i vjerno izvršavaju svoju dužnost u tom svojstvu. Međutim, od suštinske važnosti je shvatiti odgovornost i bitnost kraljeva i mudraca. Ako nema njih, jednostavno čitavo društvo se vrti u začaranom krugu i onda danas možete vidjeti na internetu tisuće i tisuće teorija što je pravo rješenje. Tisuće i tisuće filozofskih objašnjenja tko vara, tko je u zavjeri, tko nije, da li je zavjera, da li nije zavjera itd. Međutim, kada priča ode predaleko, kada ode toliko daleko, onda zapravo niti jedna solucija više nije solucija. U tome je poanta. Jednostavno, čitavo društvo je bez glave. Možete vi smišljati situacije, solucije, ali budući da nema na čelu društva učenih brahmana i učenih kvalificiranih kšatrija, budući da nema svetih mudraca i kvalificiranih svetih kraljeva koji vode društvo, jednostavno je društvo u neznanju, tijelo bez glave, kaže Šila Prabhupada. I to je situacija s kojom se danas suočava svijet. To je toliko kaotično, toliko bolno, toliko naporno. I zapravo, zašto je naporno? Zato što čovjek shvaća, aha, želim rješenje, želim napraviti nešto korisno, međutim, što god da pokušam, nijedna opcija praktično nema moć, nema utjecaj da napravi neki bitan zamah, da zaista da neku inerciju, da se stvari pokrenu ka boljem. Zbog čega? Zato što fali to suštinsko znanje. Međutim, u isto vrijeme svaka okolnost nosi neke povoljnosti, pa tako i ova bolna okolnost nudi tu povoljnost da ljudi su spremni čuti transcendentalnu istinu. Ljudi su otvoreni za raspitivanje i za saznavanje o trajnim vrijednostima, o vječnim istinama predstavljenim u vedama. I stoga onaj tko je jako entuzijastičan da predstavi to znanje drugima, moći će razumjeti kako zapravo ljudi su prijemčivi da, i otvoreni da i raspituju se više sada o tim nekim zaista istinskim rješenjima. Stoga netko tko ima, kako bih rekao, raspoloženje širitelja misije, propovjednika. Svaka riječ mi je onako malo neobična. Dakle, tko ima taj žar u srcu kao što ima Šila Prabhupada, moći će razumjeti da je zapravo to sve povoljan trenutak da se ljudima predstavi istinsko rješenje, da se zaista ljudi ozbiljnije posvete nečem što je zaista suštinsko. Dakle, vede objašnjavaju, daju tu prekrasnu istinu, ne boj se, ti nisi ovo materijalno tijelo, nikad nećeš umreti, ti si vječna duhovna duša, ti si besmrtan.
u ovom materijalnom tijelu postoji ta vječna istina. Mala istina, rečena u Vedama, poput 10.000. dijela vrha vlasi kose, dakle duša je toliko mala, zato je nevidljiva mikroskopima i tako dalje. Osim toga, ona je duhovna. Velika ili mala ne može biti percipirana nikakvim materijalnim pomagalima, niti našim osjetilima. Ona može biti shvaćena jedino transcendentalnom inteligencijom i pokrenuta na način da se poveže sa svevišnjom božanskom osobom i kada duša izađe na to sunce, na sunčani dan i kada vidi sunce, kada vidi Krišnu, onda će moći pravilno vidjeti i sunce Krišne i sebe. Tako da, tamas ima, jyotirgama, to je vječni princip predstavljen u Vedama i sveti mudraci i kraljevi u vedsko vrijeme su dakle vodili društvo u tom smjeru i zato je to bilo daleko, daleko sretnije društvo. Naravno, i tada su postojali problemi. I materijalni svijet je jednostavno svijet problema. Međutim, kada postoje zaista kvalificirani kšatri, ratnici, kvalificirani sveti mudraci, bramane, onda ovaj materijalni svijet zaista se ostvaruje svrha da ljudi dobiju vedsko znanje i da se kreću na putu duhovnog napretka. A naravno, duhovni napredak automatski nosi i materijalni prosperitet, mir, slogu, bratstvo, jedinstvo i tako dalje. Ok, ja sam rekao nešto o toj temi. U ovom trenutku bih malo pogledao vaše pitanja. Da vidimo po redu. Jadranka, Hare Krishna, dobije li destruktivna duša koja napusti tijelo osim kazne pomoć i upute kako da promijeni oplemeni svoj destruktivni karakter? Ok, hvala na ovom pitanju. Zapravo, duša nikad sama po sebi nije destruktivna. Ono što... Ok, razumijem pitanje, samo želim malo pojasniti. Ono što može biti destruktivno je zapravo mentalitet koji duša usvaja. Duša nikad nije dodirnuta materijalnom energijom, ali kada se zapetlja u materijalnu energiju, onda se poistovjećuje s tim materijalnim svijetom, iako nema apsolutno nikakve veze s njim. Stoga samo bih želio malo možda pravilnije koristiti riječi destruktivna duša. Možemo to tako reći, međutim, duša nikad nije destruktivna. Duša je uvijek čista, sat vječna, čit puna znanja i ananda blažena. Međutim, u ovom materijalnom svijetu, kada poprimi te koncepcije i kada se poistovjećuje s nižim odlikama materijalne prirode, pod utjecajem materijalne energije i odlika guna, strasti i neznanja, zaista poprima te destruktivne stavove i taj destruktivni mentalitet. Pitanje je da li dobiva samo da se upute kako da promijeni u plemeni svoj destruktivni karakter kada napusti tijelo osim kazne. Pa zapravo, ovaj materijalni svijet upravo služi tome da je prilika uvijek i iznova pružena. To je smisao materijalnog svijeta. Dakle, Krišna je stvorio materijalni svijet da bi nam pružio priliku da steknemo iskustvo kada se čista ljubav pobrka s nečim što nije ljubav. I onda nam Krišna da priliku da posložimo svoju slagalicu na način, ok, ti želiš ljubav pomračiti zlobom u nekoj mjeri, istinu pomračiti slaži u nekoj mjeri i slobodu s ropstvom u nekoj mjeri, ok, ti si složi svoju slagalicu. Taj primjer sam već naveo, ali ponovit ću, kao što u nekoj telekomunikacijskoj kući nam daju opcije SMS, razgovori, minute, internet i tako dalje, složiti svoju slagalicu i kako se čovjek složi, tako će imati. Tako je Krišna nama da složimo svoju slagalicu na skali različitih metafizičkih vrijednosti, istina, sloboda, ljubav, odgovornost, pravda, poštenje i tako dalje. I onda mi slažemo svoje slagalice, svjesno ili nesvjesno, ali u isto vrijeme dobivamo posljedice tih svojih izbora, tih svojih kombinacija slagalice. Jednostavno dobivamo posljedice. Ok, posložio si slagalicu na ovaj način, to ti sad tak izgleda. Rodio si se tu na Balkanu, imaš ovakvo okruženje, ovakvu vladu ili ovakvog šefa na poslu ili si u ovakvoj obitelji, to je jednostavno bila tvoja slagalica koju si se složio. Svjesno ili nesvjesno. Tako da Krišna kao vrhunski znanstvenik nam daje i filozof daje nam iznova i iznova nam daje priliku da proživimo, da imamo iskustvo svoga izbora, svih svojih izbora. I paralelno s tim nam daje mogućnost da se upoznamo s religijskim znanjem. Nekad je ta mogućnost veća, nekad je manja.
Nije da je vedsko znanje baš uvijek dostupno, nekad nije. Nije da uvijek imamo ljudski oblik života, nekad nemamo, nekad imamo niže oblike života i onda u tom smislu možemo razumjeti da vedsko znanje nije uvijek dostupno. Stoga kada se spoji u kombinaciji ljudski oblik života, pristup vedskom znanju, pristup duhovnim osobama, to je veliki blagoslov, to je velika prilika. Stoga u tom smislu možemo razumjeti da duhovna duša dobiva priliku da prepozna svoju situaciju i da prepozna destruktivne, nepovoljne obrasce na planu mentala i inteligencije, na planu svog karaktera, da prepozna te nepovoljne obrasce i da vrlo entuzijastično se bavi time da izađe na svjetlost, da se bavi duhovnim životom. Tako da u tom smislu materi svijet pruža tu mogućnost, to je milost svevišnje božanske osobe Šri Krišne, da nam iznova daje šansu da promijenimo svoj karakter, da se produhovimo i da postanemo kvalificirani i dostojni njegovog društva. Naravno, to ne znači da Krišna je narcisoidni bog, suvišno je reći, on je u potpunosti oslobođen bilo kakve narcisoidnosti ili bilo kakvog dodira s odlikama materijalne prirode, on je transcendentalna, neograničena svevišnja božanska osoba, stoga to je sve izraz njegove milosti. Međutim, koristimo te termine da bismo pravilno razumjeli filozofiju. Biti dostojan Krišninog društva znači zaista nešto što je naša izvorna pozicija, ali kada smo prekriveni materijalnom energijom, onda sami sebe dovedemo u stanje da se izoliramo od Krišne, da se distanciramo od njega. Jednostavno sami sebe dovedemo u takvu situaciju. Dakle, odgovor na to je pitanje je da upute su prisutne, kada su vede tu, upute su prisutne. Kako da primijeni i oplemeni svoj destruktivni karakter, da. Kako da ne, to iznova je pružena prilika svakome i to se događa. Možemo vidjeti u raznim primjerima koji su dostupni svuda oko nas praktično, u kojoj god religijskoj tradiciji, kako je rečeno, svaki svetac ima svoju prošlost i svaki griješnik ima svoju budućnost. Ta izreka želi reći upravo odgovor na ovo pitanje, kako svaki svetac ima svoju prošlost. Upravo ti griješnici su postali sveci. Drugim rječima, znači da su upute dostupne, da je milost dostupna i na kraju ti ljudi sretni, kao recimo Ratnakar. Ratnakar je bio razbojnik. Evo, primjer njegov. On je bio razbojnik, imao je svoju bandu i onda je presretao ljude koji su putovali nekim usamljenijim predjelima, a čak bi ih znao i ubiti, opljačkati sigurno, a neke i ubiti. Dakle, bio je zaista razbojnik, ono, užas. Međutim, jednom prilikom je naišao na Naradu Munija, velikog sveca, i nešto kao, šta može Naradu opljačkati, ovaj ne nosi ništa sa sobom. Međutim, Narada ga je upitao, jesi ti siguran da ovo što radiš je baš najbolja opcija i za koga ti tu uopće radiš? I onda je Ratnakar rekao, pa ja imam obitelj koju jako volim, svoju ženu i djecu. Aha, ti njih jako voliš, a da li si siguran da bi oni bili spremni prihvatiti reakcije na tvoje užasne, griješne djelatnosti koje činiš i za koje ćeš sigurno morati odgovarati? Da li si siguran da bi oni dijele s tobom tvoj plijen i bogatstvo i uživaju u životu? Da li su oni spremni prihvatiti griješne reakcije na to, za to što ti činiš? I Ratnakar je rekao, sigurno, ono, pa mi se volimo, to je ljubav između nas. Međutim, ipak Narada je u njemu probudio jednu zdravu sumnju i nakon što je zavezao, tako kaže priča Naradu Munija, onda je otišao doma postaviti svojoj supruzi i djeci pitanje i roditeljima i ostaloj rodbini koje mu je dao Narada Muni, koji je zaista vrhunski inteligentan i koji u razno raznim okolnostima uvijek ima, kako je to rečeno, uvijek je lucidan, toliko dovitljiv, toliko dosjetljiv da zaista može izabrati prave riječi. U raznim okolnostima on djeluje na takav način. I taj Ratnakar je onako pomalo žurno i sa iščekivanjem zapravo otišao u kući, postavio to pitanje i svi su jednoglasno rekli, pa naravno da ne, nismo ludi da dijelimo tvoje griješne reakcije. A on je onda zaključio, pa tu uopće nema ljubavi. On je dakle kao, njega cijene i vole, ali zapravo samo zbog tog blaga koje on donosi doma i koje oni rasipnički troše. I onda je jako razočaran time, skroz ono, kako je to rečeno u našem žargonu, spržen
jednostavno skroz izrenjavan i razočaran, kakav je ovo svijet, pa ovo je strašno, šta da sada radim? I onda se vratio do Dara Demunija i rekao mi, pa ti si bio u pravu, sveta osoba, bio si u pravu, oni ne žele podijeliti reakcije na grešne, moje grešne djelatnosti. I šta da sada radim? I onda je Dara Demunija rekao, pa gle, najbolji način iskupljenja je zapravo da postaneš duhovan i da zauvijek napustiš grešno djelovanje i pjevaj sveto ime Rama. I onda taj ratnakar koji je zaista bio zločinac je pokušao pjevati Rama, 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 što u prevodu znači Krišna koji je rezervoar sveg zadovoljstva. Znamo Hari Krišna, Hari Rama. I on je pokušavao pjevati Rama, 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 međutim nije mogao. Nije mogao pjevati Rama. Kaže, ja ne mogu pjevati to, jednostavno toliko mi je teško. Toliko sam grešan, toliko sam mračan u duši da ne mogu izgovarati sve te imena Boga. I onda je Narada Muni rekao, nema problema, nema problema. Ti si navikao govoriti riječ Mara, što na sanskritu znači smrt. Onda ti pjevaj Mara, Mara, Mara. I onda je taj ratnakar počeo pjevati Mara, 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 Mara. I ta Mara, Mara, Ma postane Rama, Rama, Rama. I na taj način ga je opet zapetljao da pjeva sve te imena Boga, budući da je Narada vrhunski zapetljant u svakom smislu, pozitivnom smislu. I onda taj ratnakar na kraju je bio toliko apsorbiran u pjevanje svetih imena Boga, napustio je svoje griješno djelovanje zločinca i razbojnika i oko njega, kako je bio u dubokoj meditaciji na svevišnju božansku osobu, se stvorio veliki mravinjak. I mnogi prolaznici koji su prolazili tuda, shvatili su tu neko mantra Rama, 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 ali ne možemo nikoga vidjeti. I onda je napokon Narada Muni došao do tog mravinjaka nakon dugo vremena i počeo skidati mravinjak oko njega. I to je našao ratnakara koji je bio apsorbiran u transu, u samadiju na svevišnju božansku osobu. Dakle, postaje veliki svetac. To je isto jedan od pokušaja odgovora na ovo pitanje. Dakle, šansa uvijek postoji. I napokon taj ratnakar je postao poznat kao Valmiki. Mislim da riječ Valmika znači mravinjaka, a Valmiki bi značilo onaj koji dolazi iz mravinjaka. Valmiki. I on je kasnije sastavio ep Ramajanu. Dakle, Ramajanu je sastavio veliki svetac Valmiki Muni. To je jedan od prekrasnih primjera kako milost je uvijek dostupna, naročito kada susretnemo veliku svetu osobu kao što je Narada. Ok, da vidimo što ima još ovdje. Šidevi Radika, hvala ti na lijepoj lekciji. Moje pitanje je vezano za događaj danas koji sam doživjela da sam se poskliznula. Da sam se poskliznula i izgubila svijest. Pri tom vidjela crno i pokušavala se moliti u toj polusvijesti. Žao mi je zbog toga što se dogodilo. Da li je uvedeno opisano što je to crno što vidimo kad gubimo svijest? I drugo pitanje, što nam spisi savjetuju tim iznenadnim, na neki način ekstremnim situacijama? Dragi bakte, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Evo, skroman pokušaj od svih nas da, kako bih rekao, prizovemo neke povoljnosti u ovu izazovnu situaciju. Zaista mi je žao da se to dogodi, ali eto, to je priroda ovog materijalnog postojanja. Kako je rečeno u Bhagavatamu, padam padam, jadvi padam na tešam, na svakom koraku vreba opasnost. Da. U šestom pjevanju Šrimad Bhagavatam je rečeno da bilo da osoba se posklizne i padne i slomi kosti na putu. Baš tako je rečeno, bilo da padne s krova, bilo da je ugrize zmija, bilo da se otruje otrovom nekim smrtonosnim. I onda je navedeno tako razni ti neke situacije, razlozi koji mogu biti jako opasni, neke okolnosti koje zaista mogu biti jako, jako opasne. Rečeno je da jedan, dakle, odgovor na jedan dio tog pitanja jeste da u svim situacijama bi osoba trebala pjevati sveta imena gospodina Krišne, bilo da se nalazi u povoljnim okolnostima ili u nepovoljnim okolnostima. I baš tako je rečeno u tom šestom pjevanju Šrimad Bhagavatama, budući da se Ajamila, o njemu se govori u toj priči, on je zaista bio u jako, jako opasnoj situaciji, budući da je isto kao i ovaj ratnakar provodio život kao razbojnik, kao vođa razbojnika, ono, čineći svakojake opačine, bio je naširoko poznat.
Međutim, u jednom trenutku je došla smrt po njega, odnosno došla je svemirska policija po njega. Trojica grdih momaka koji, ono, zaista kad ih netko vidi, nije šala, oni zaista grdo izgledaju. Sama njihova pojava može toliko ustrašiti osobu da, ne znam da li da sad govorim o tome, ali ajde, neću reći ovaj put. Ispričavam se, neke stvari jednostavno su presnažni opisi da bih sada to govorio o tome. Dakle, poanta je u tome da taj Ađamila je od straha izgovorio ime Narajana, što je jedno od imena svevišnje božanske osobe, vidjevši Yamadute, svemirsku policiju, koji su ga došli malo ono odvesti na saslušanje u policijsku stanicu kod Yamarađa. Yamarađ je bog smrti. Međutim, on je zazvao sve to ime Narajana, što je ujedno bilo i ime njegovog sina. On je zazvao ime svoga sina, uopće nesvjestan da je to ime Boga. Međutim, Krišna je uvažio da je on pozvao sveto ime Narajana i oslobodio ga je tako što je poslao Višnu Dute, svoje duhovne pratitelje iz duhovnog svijeta, koji su tog trenutka oslobodili Ađamilu iz ruku Yamaduta. To je jedna jako opširna štorija opisana u šestom pjevanju Šrimad Bhagavatama. Međutim, ono što je bitno jest da u toj epizodi se opisuje Šukadev Gosvami, čini mi se da on govori, kako je pjevanje svetih imena gospodina povoljno jednostavno u svim okolnostima. Tako da, to je neki moj odgovor na ovaj dio tvog pitanja. Dakle, u svim okolnostima bismo trebali se sjećati Krišne i nikad ga ne zaboraviti, jer čak i ako se događaju neke izazovnije situacije, reakcije će biti jako, jako ublažene. Jako ublažene. Svi mi znamo sigurno iz svojih života, isto tako iz života Bhakta koje poznajemo, kako su jednostavno zbog svoje povezanosti s Bhakti Yoga procesom, zbog povezanosti s Krišnom, zbog toga što su mantrali sveta imena u nekim jako opasnim situacijama bili spašeni, shvaćajući da tko zna što se zapravo trebalo dogoditi. Tko zna kako je to sve skupa trebalo okončati. Međutim, na kraju je to sve bilo ublaženo. To pitanje karme, kako ono karma funkcionira ako čovjek postane bhakta i pokušava se predati Krišni, u najmanju ruku karma biva jako, jako ublažena. Tako da pjevanje svetih imena gospodina ili slavljanje gospodina, upućivanje molitvi, sjećanje na njegove transcendentalne odlike, na njegove zabave, na njegove ljubavne razmjene s povjerljivim svojim njegovim baktama, to je sve povoljno za svakoga u svim okolnostima. Bilo da su okolnosti, kako bih rekao, rajske, bilo da padnemo na putu i slomimo se. Svima nam se to dogodilo u životu. Nitko još nije se rodio na ovoj planeti Zemlje da nije nekad pao. I više puta nam se to dogodi. A što se tiče ovog zacrnjenja, pa iskreno rečeno, ne mora čovjek ni pasti pa da mu se zacrni. Dakle, čak i nekad čovjek može sjediti u fotelji skroz pa da mu se skroz zacrni magli pred očima. Tako da, što to znači? To znači gubitak svijesti. Jednostavno, kao kad čovjek spava, tog trenutka izgubi svijest, duboki san, sve što se dogodi je tama, u potpunosti nesvijest. To je neko moje objašnjenje. Možda postoji još neka druga objašnjenja, neko koji je ekspertni, da vidimo što je izgubila svijest, pri tom vidjela crno i pokušavala se moliti u toj polusvijesti. Pa svaka čast da si, kako bih rekao, to je jako povoljno i to je pohvalno. To je pohvalno. Sjećam se, jednom prilikom smo se vozili, vraćali smo se, čini mi se, iz Harinama u Zagrebu ili sa Sunday Feasta i bilo nas je pet u autu. I ti si sjedila napred desno, a mi smo sjedili odozada i netko je vozio taj auto. I onda u jednom trenutku je morao naglo zakočiti. I zakočio je na vrijeme i taman onak par centimetara da se nismo zaletili u auto ispred nas. I baš se zorno sjećam kako si ti u tim trenucima vikala: "Rade, rade, rade, rade." A ja sam uzviknuo nešto drugo, neću ni reći što, od sramote. Znate ono, kad ljudi nešto kažu, kad im izleti. I onda sam razmišljao onako toga, vidiš ti, Šidevi Radika se sjetila Radarani, a čega sam se ja sjetio. Tako da,
Te neke situacije mogu biti jako intenzivne, ali u svakom slučaju to mogu biti testne situacije, jer kasnije sam razmišljao, pa čekaj malo, mantram po cijele dane i pjevam Hare Krishna i trudim se, pa gdje sam ja kada u tim izazovnim situacijama sam zaboravio Krishna? A zapravo tu je testna situacija, trebali bi se sjećati Krishna čak i u tim izazovnim situacijama. I netko tko nije duboko uronjen sa srcem u povezanost s Krišnom, u tim izazovnim situacijama može izgovoriti, a reći ću, kvragu ili tako nešto, što zapravo nije povoljno. Ili nešto drugo još reći. I onda tek nakon možda minutu, dvije, tri, se sjetiti Krišne. Hej, pa zapravo trebao sam se sjetiti Krišne. Dakle, svjesnost Krišne znači sjećanje na Krišnu. Svjesnost Krišne je u tom smislu i zahtjevna. Zašto? Zato što, a nije to jednostavno. Znam kad sam jednoj svojoj, kako bih to rekao, jednoj svojoj bliskoj osobi iz rodbine govorio o tome kako je povoljno se u trenutku smrti sjećati Krišne i mantrati Hare Krishna. A ta osoba mi je rekla, pa mantrat ću ako se budem sjetila. To ti pokušavam objasniti, rekao. To ti pokušavam objasniti da sad se trebamo trenirati. Da kad dođe taj trenutak da se sjetiš, da se boriš za to, za svoje sjećanje. Zapravo duhovni život u krajnjoj liniji znači borba protiv zaborava. Duhovni život je upravo borba protiv zaborava. To je suština duhovnog života. Vede kažu, kako ide taj stih? Sata tam smartavja višnur. Vismartavio na džatu čit, sarve vidi nišeda sur etere eva kinkara. Rečeno je da se trebamo sjećati Krišne uvijek i nikada ga ne zaboraviti. Uvijek i nikada. Uvijek se sjećati, nikada ga ne zaboraviti. Kaže, sva pravila i propisi u Vedama služe, ta dva principa su osnova svih pravila. Dakle, ta dva principa su esencija. Uvijek se sjećati Krišne i nikada ga ne zaboraviti. Stih iza toga u Vedama kaže, Samoha sa sača vibrama jan muhurtam kshana vapi vasudevam na čintajet. Kaže, čintajet jedan trenutak, ako zaboravimo Krišnu, kaže, ne postoji veća anomalija, veći propust, veći gubitak. Jako zanimljivo. Kaže, ne postoji veća anomalija, veći gubitak, veći propust. I to su vrlo povjerljive upute Veda. Dakle, to sjećanje na Krišnu za sve te osobe je potpuno prirodno. Zato što su oni u potpunosti zaljubljeni u Krišnu, zato što su zaluđeni Krišnom, zato što su očarani Krišnom, jer to je prirodno stanje živog bića, da bude s Krišnom, da bude s osobom koju neizmjerno voli, da bude s osobom koja zaista zaslužuje našu pažnju, našu ljubav, i koja je duša svih duša i u kojoj nalazimo ne samo utjehu i ohrabrenje i zaštitu, već zaista ispunjenje svih svojih snova u odnosu s Krišnom. Stoga sjećanje na Krišnu je nešto najprirodnije za duhovnu dušu i to je naše prirodno stanje u krajnjoj liniji. Svjesnost Krišne je naše prirodno stanje. Stoga kada Krišna daje uput u Bhagavad Gita, uvijek me se sjeća, nikad me ne zaboravi i tako dalje, zapravo Krišna nam daje uput o našem vječnom prirodnom stanju u kojem smo potpuno sretni. Međutim, kada čovjek nije utemeljen u toj izvornoj duhovnoj svjesnosti, onda je potrebno da se bavi duhovnim životom kako bi se doveo u to prirodno zdravo stanje duhovne svjesnosti, da zaista bude s Krišnom, da zaista uživa u tom nektaru ljubavnog odnosa s najdivnijom božanskom osobom. Stoga, evo, svima nam se događaju razni izazovi u ovome svijetu i rekao bih da ti problemi koji mogu izgledati kao problemi unutar sebe naravno nose mnogo, mnogo skrivenih blagoslova. Jer mi smo tako skloni tome da vrlo lako zaboravimo Krišnu i onda kada malo se negdje slomimo, naravno nikome to ne želim, da ne ispadne da sam baš neki fanatik. Ne, to ne, nikome ne želim da se slomi. Ali međutim, kako bih rekao, čak i takve okolnosti služe tome da nas podsjete o prirodi ovog maternog postojanja i kasnije onako malo ostanemo pod dojmom što se ovo dogodilo, moram se predati Krišni još bolje. Tako da te nas stvari mogu još pogurati u duhovnom životu i u tom smislu možemo prepoznati te neke skrivene blagoslove u tim nekim neuzgodnim okolnostima koje se mogu dogoditi. Ali u svakom slučaju pažljivo, pažljivo po stepenicama,
u prometu pažljivo i pored tramvaja i pored automobila, svugdje, čak i pored pokretnih vrata. Jednostavno, svagdje možemo biti očepljeni u svim okolnostima. Stoga, definitivno, to su nas još učili dok smo bili djeca, mama i tate, zar ne, da budemo pažljivi. Da idemo dalje. Silvija kaže, Hare Krishna, pitam se kako duše poput tih raznih ljudi koji su tijekom života bili slavni, popularni, kako dođu do saznanja da nisu ja uživatelj, ja vlasnik, ja kontrolor. Vjerojatno je u tom slučaju zaborav još i snažniji. Pa da, postoji ta opasnost. Pardon. Kada netko posjeduje izuzetna materijalna obilja, postoji opasnost da zaboravi Krišnu. Pa tako jedan Brahmana koji se zvao Vasudeva, imao je gubu. Međutim, čuje kako u domu Kurme, Brahmana Kurma, je stigao gospodin Chaitanya Mahaprabhu. Dakle, Chaitanya Mahaprabhu je sam Krišna koji se pojavio prije 500 godina. I on je želio se susresti, sasvim prirodno, imati darshan, vidjeti Chaitanya Mahaprabhu. A međutim, kada je stigao u taj dom, budući da je jako bolestan, bolovao je od gube, nije mogao se brzo kretati i zakasnio je. Chaitanya Mahaprabhu je otišao već na drugo mjesto. I onda taj Brahmana je bio, Vasudeva, bio je toliko jadan, toliko žalostan, toliko nesretan da se nije susreo sa Chaitanyom Mahaprabhom i počeo jako jadikovati. Chaitanya Mahaprabhu, budući da je sveznajući, je odmah shvatio srce tog Brahmane Vasudeve i žurno se vratio na to mjesto i kada ga je ugledao, došao je do Brahmane Vasudeve, čije čitavo tijelo bilo u ranama zbog te gube i nježno ga je zagrlio. I taj Brahmana je bio osupnut i zatečen i onako počeo se braniti. Ne, ne, pa ovo je pre, ono, nije želio da Chaitanya Mahaprabhu bude izložen tome da dodiruje njegove gnojne rane. I ovaj, Chaitanya Mahaprabhu ga međutim nije puštao iz svog nježnog zagrljaja i naravno, Brahmana Vasudeva je bio u transcendentalnom zanosu, u beskrajnom blaženstvu ljubavi prema Krišni, uslijed moćnog transcendentalnog utjecaja svete osobe Chaitanya Mahaprabhu. I onda što se dogodilo? Chaitanya Mahaprabhu je podario Brahmani Vasudevi prekrasno, mlado, zdravo tijelo. I kada je u tom trenutku Vasudeva Brahmana bio u potpunosti izliječen i zapravo dobio to sjajno tijelo koje je put je bila poput rastopljenog zlata i bio je, ne, ono, baš je bio prekrasan, on zapravo rekao, ne, ovo je sad prokletstvo, ovo je sad prokletstvo. Radije bih bio u onoj situaciji u kojoj sam bio, zbog čega? Zato što nema opasnosti toliko velike od materijalne energije, a sad sam toliko lijep i pašću pod utjecaj materijalne prirode. Tako da, Silvija, to je pitanje jako relevantno. Evo, istu vrstu straha, istu vrstu brige je ispoljio taj Brahmana Vasudeva, kojem je Chaitanya Mahaprabhu podario takvu jednu neobičnu ljepotu. Međutim, Chaitanya Mahaprabhu se blago nasmiješio i rekao mu je, ne brini se, neprestano pjevaj Hare Krishna mantru i bit ćeš zaštićen od svake iluzije, od svake nepovoljnosti. I naravno, ta instrukcija je jako bitna, ta uputa je jako bitna. Dakle, ona osoba koja zaista neprestano se sjeća Krišne, zaštićena je u svim okolnostima. Stoga, u ovom rijetkom ljudskom obliku života, prva dužnost nam je da se pokušamo čim više sjećati Krišne. Naravno, to za nas nije nešto najprirodnije, barem za mene nije. Nešto najprirodnije, ali ako postoji ozbiljan napor, trud, iskrenost, odlučnost, i u isto vrijeme ako shvaćam da su blagoslovi svetih osoba, blagoslovi bhakta dostupni, ako pokušavam voljeti, razumjeti, služiti bhakte, onda sve postaje moguće, onda i nemoguće postaje moguće, onda zaista postaje moguće da se sjećamo uvijek u svim okolnostima svevišnje božanske osobe. Tako da, eto, ovaj primjer Brahmana Vasudeva je, dakle, bio u toj situaciji. Naravno, postoje i druge okolnosti gdje zaista su
Neke osobe zbog tog materijalnog obilja se uzoholile i zaboravile Krišnu i to je, dakle, u tim okolnostima, u tim situacijama možemo vidjeti i tu vrstu efekta, da se dogodio takav rezultat, da su jednostavno zaboravili Krišnu zbog opijenosti materijalnom energijom, materijalnim utjecajem. I takvih primjera ima, takvi primjeri su zaista brojni. Kako se zvao taj kralj Sugriva. Sugriva i Vali su bili braća. Oni su bili neka rasa, više majmuni nego ljudi, ali jako, jako moćni majmuni, budući da su se pojavili, anđelska bića s viših planeta su se pojavili u toj rasi Vanara. Vanara, jedna specijalna rasa majmuna koji su izuzetno moćni da bi se borili protiv Ravane. To je dakle jedna specijalna okolnost bila jer Ravana je imao blagoslov da ga ne mogu poraziti polubogovi, ali protiv životinja nije tražio blagoslov smatrajući ih toliko inferiornim, pa je Ramachandra iskoristio taj njegov propust da inspirira polubogove da se pojave u obitelji i u dinastiji Vanara, tih moćnih majmuna, i onda su se oni borili i bove i porazili Ravanu i njegove trupe. Uglavnom, među tim majmunima bio je jedan majmun koji se zvao Dvivida. I on je bio bhakta gospodina Ramachandre. Vjeran bhakta, s njim u društvu, skroz predan, međutim kasnije uslijed lošeg društva se izgubio i postao je zapravo jako antagonističan prema svetim osobama, svetim kraljevima, bhaktama i napokon prema samom gospodinu Ramachandri. I napokon ga je gospodin Balarama milostivo oslobodio te njegove ludosti, ubio ga je zapravo, ali ta duša je bila spašena na taj način. Gorila Dvivida, onda, a postoje brojni primjeri gdje taj Sugriva, isto taj kralj, se zaboravio, iako je obećao Ramachandri da će mu pomoći, imali su neki dil, Ramachandra mu je pomogao, u njegovom slučaju, tako što ga je izbavio od Valija, njegovog suparnika, brata i suparnika, protivnika. A kasnije se Sugriva izgubio u toj svojoj omamljenosti osjetilnih uživanja. I onda je Lakšmana sav ljutit došao, toliko je bio ljutit da je izgledao poput tsunamija. Njegova ljutnja je imala utjecaj tsunamija. I onda je Vali vrlo brzo došao k sebi kada je Lakšmana došao u njegovo kraljestvo i pitao ga, dobro, šta se događa? Ne ispunjavaš svoje obećanje. I toliko je bio ljut da je Vali skroz se otreznio u trenutku. Dakle, vrlo je lako se omamit. Materijalna energija ima taj utjecaj. Brojni su primjeri gdje zapravo uslijed obilja, ljepote, bogatstva, aristokratskog nekog ugleda, učenosti itd. ljudi zapravo razviju vrstu ponosa koja ih separira psihološki, u emociji, duboko u srcu ih separira od svevišnje božanske osobe, Krišne. Tako da te priče koje postoje u Vedama u takvim slučajevima su izuzetno bitne, korisne za nas. Tako da budemo oprezni. Što drugo reći? Moramo biti oprezni svakoga dana. Da nas ne zavede, kako kaže, u takvoj slavi se ne uzvisi, ne znam, ono drugo ide nešto iz Biblije, ima tako. I u kao nekoj sramoti se ne ponizi. Nešto tako ide, ne mogu sad možda najprivilnije izgovoriti taj citat. Da još jednom pročitam tvoje pitanje, ako sam malo... A da nisu ja uživiti, ja vlasnik, ja kontrolor. Vjerojatno u tom slučaju to je još i teže kad su okruženi poimanjem da su vrlo uspješni i sretni. Vjerojatno u tom slučaju zaborav još i snažni. Pa možemo vidjeti na primjeru Arjuna, Judištire, Bima Sene. Oni su posjedovali aristokratsko podrijetlo, neobičajenu ljepotu, oni su zapravo imali problema. Bhimasena je bio toliko lijep da na svakom koraku je imao razne ponude. Čak i sama Rakshasi Hidimbi je jednostavno se zaljubila u njega. Gdje god je došao, primijetili su, čak su i muškarci govorili, kako je čovjek lijep. Naravno, to ne znači da su imali neku, kako bih rekao, požudnu želju prema njemu, nego jednostavno su priznali, on je nevjerojatno lijep, tako je moćan i tako je snažan, tako je lijep, taj Bima Sen. Arjunu je zbog njegove ljepote i utjecaja i slave, a naročito zbog ljepote, otela u Lupi, žena s rajskih planeta. U Lupi je, dakle,
iz porodice Naga, iz dinastije Naga, ona ga je otela, jednostavno kidnapirala. On je ušao u rijeku, izgovarao neke molitve i odjednom je osjetio kako nekoga vuče. Ona je u eteričkom obliku povukla ga u svoje predjele. I Arjuna kaže, pa šta je ovo? Kakav je ovo čin? Zašto si to napravila? A nisam se mogla oteti, kako, nisam se mogla kontrolirati kad sam vidjela tvoju božansku ljepotu. Tako da, interesantno je, Arjuna Bhima Sena, rečeno je, Nakula je namjerno se posipao prašinom ponekad i zemljom da ne bi zaveo i privukao srca udatih žena. Toliko je bio karakteran. Nije uopće želio da njegova ljepota bude na taj način istaknuta i perceptivna, kako to izreći. Da, on se skrivao ponekad na takav način, zato što je bio toliko poseban, toliko privlačan. Međutim, uprkos svim tim obiljima, oni su istovremeno bili ponizni, krotki, darmični, religiozni, predani svevišnjim božanskoj osobi. Stoga možemo razumjeti koliko je taj utjecaj Krišna graha grihitatma, rečeno u Šrimad Bhagavatamu, kako je Prahlad Maharaj bio pod utjecajem Krišna grahe, kao planeta Krišna. Bio je toliko privučen Krišnom da nije mogao percipirati izvanski svijet uopće da postoji, šta se netko bavi u ovom svijetu, što se događa. Jednostavno, sve mu je bilo sporedno. Tako i Pandave, iako su imali takvo aristokratsko podrijetlo i takav utjecaj, moć i ljepotu, njihova apsorpcija u svjesnost Krišne bila je toliko superiorna, toliko dominantna u njihovoj svjesnosti, u njihovom biću, da su imali u potpunosti zaštitu od Krišne i nikada nisu padali pod utjecaj iluzije u tom smislu. Arjuni je čak prišla, osim u Lupi, prišla mu je Menaka, najslavnija dama s rajskih planeta. Ona mu je prišla sa romantičnim idejama o... Anyway. Arjuna je sklopio ruke i rekao je, o Urvaši, nisam ja taj, ja se ne mogu angažirati na taj način, iako se kaže Urvaši, pa da, ali sad se nalazimo u raju, tu ti ne vrede karmički principi koji vrede na planeti Zemlje. Ovdje vredi drugačiji sustav, svi jednostavno se slobodno druže. Međutim, Arjuna je bio skroz nezainteresiran zbog njegove predanosti Krišni, jednostavno skroz je bio, nije njega to interesiralo da se podruži sa Urvaši, najljepšom damom na rajskim planetama. Stoga možemo razumjeti da Arjuna je bio stanovnik planete Zemlje, a njime je bila privučena Urvaši. Koliko je njegova ljepota bila izuzetna, a u isto vrijeme, koliko je bio predan Krišni i koliko je to dominiralo u njegovoj svjesnosti, ne da je dominiralo, to je mala riječ, to je slaba riječ, nego je to jednostavno bilo krajnje superiorno u njegovoj svjesnosti. Njega ništa drugo nije zanimalo. To je dakle moć Krišna Bhakti. Krišnin Bhakta, koji ima u srcu Krišna Bhakti, ljubav prema Krišni, njemu je sve nezanimljivo od ovog maternog svijeta. Nikakva privlačnost ovog maternog svijeta njemu nije interesantna, kao što kaže Prabhupada. Sve jednostavno postane blijedo kada osoba shvati tko je Krišna, kada upozna Krišnu, kada kuša transcendentalnu draž ljubavne predanosti Krišni, jednostavno sve drugo postane pale things, blijede stvari. To je jako ohrabrujuće za sve nas koji želimo zaista imati nešto što je toliko posebno. A svjesnost Krišne je zaista posebna. Ok, da vidimo dalje što ima. Odakle informacija za lavu i živa bića? Pa tu informaciju sam dobio na predavanju Sridhar Swami. Dakle, Sridhar Swami je pričao kako su ljudi u podmornici išli. I onda tu je bila neka situacija da je lava zaista stizala. I oni imaju te neke mogućnosti da su mogli pokupiti taj neki uzorak lave. I kaže, iz puke dosade taj čovjek je išao napraviti taj opit. Budući da je eksperiment vrlo jednostavan, između dva stakalca stavite lavu, odnosno taj uzorak, i stavite pod mikroskop. To je vrlo jednostavno. I on je išao vidjeti da li tu ima nekih živih organizama, kao. Ali zapravo možda je bio, ne možda, nego vjerujem da je veća mogućnost, da nije samo obično možda, nego ga je možda i Krišna inspirirao u srcu. Da nije samo neka karmička posljedica došla na taj način da se prebudila takva ideja. Možda ga je Krišna inspirirao u srcu. Uglavnom, shvatio je da tu postoje živa bića na
na ne znam koliko stupnjeva Celzijevih, 300, 400, možda i više stupnjeva Celzijevih, možda i više, i ovaj nije mogao doći k sebi. Uglavnom, da, eto, izvor je predavanje Šridhara Svamije. Pitan kako duše poput tih raznih ljudi koji... Aha, to je odgovor, ok. Postoje oni kao, na primjer, Jim Carrey, koji je svojedobno rekao, poznati glumac, komičar, za one koji ne znaju, I think everybody should get rich and famous and do everything they ever dreamed of so they can see that it's not the answer. Da, dakle, Jim Carrey je rekao, da, prevešću. Smatram da bi svatko trebao postati bogat i slavan, tako da i učiniti sve ono, dostići ili učiniti sve ono za čime sanjao, ispuniti sve svoje snove, da tako prevedem, tako da može vidjeti da to nije odgovor, drugim riječima, da to nije sve u svemu. Kada čovjek dođe do svega toga, kao što je rekao George Harrison, Krišnin Bhakta, George Harrison je rekao, imao sam priliku još u mladosti steći bogatstvo, ogromno slavu, sve jednostavno, sva uživanja ovog materijalnog svijeta su mu bila dostupna. Drugim riječima, na toj ljestvici, pardon, na tim lojtrama, na tim ljestvama, to sam htio reći, sam se popeo do vrha zida, na tim ljestvama sam se popeo do vrha zida, da bih mogao vidjeti da s druge strane je jedno veliko ništa. Drugim riječima, George Harrison je rekao, kad čovjek zaista to sve stekne, kada dođe na vrh zida, onda može vidjeti jasno, hej, pa to je jedna velika šarena nula. Ono, kao, mislio sam sada, kad to sve budem imao, onda to je to. To su ta obećanja. Ne? Kad sve budem imao, običao ono, beskreno sreta. Međutim, on je zaključio, da, došao sam na vrh toga zida i vidio s druge strane jedno veliko ništa. Kao i Jim Carrey. Ista izjava. Pitam se kako duše, da to je to. Onda najbolje da postanem rich and famous, pa da samo saznam. Pa ne znam da li je to najbolje. Znam da se šališ kad to kažeš. Ali zapravo najbolje je da u ovoj situaciji u kojoj jesmo, svejedno izreći ću, iako znam da to znaš, ali izreći ću. Najbolje je zapravo u situaciji u kojoj jesmo da znanje steknemo družeći se s baktama, čitajući Prabhupadine knjige i na taj način da steknemo milost svevišnje božanske osobe, milost svetih osoba, da zaista imamo tu vrstu inteligencije, da ne moramo prolaziti kroz razne iskustva da bismo stekli inteligenciju. Postoje razne škole u ovom svijetu. Između škole učenja tako što čujemo i naučimo, do one druge krajnosti, škola tvrdih udaraca. Dakle, on. Netko jednom čuje i odmah sve shvati, netko više puta čuje pa sve shvati, a netko može slušati dugo, dugo puta, ali ipak mora proći iskustvo. Tako da postoje različite kategorije učenika, kaže Šrila Prabhupada. Najbolja kategorija je ona koja čuje i sve shvati bez da mora proći kroz iskustvo na vlastitoj koži. Ali ok, sve vrste škola su opcije koje su autorizirane u ovom materijalnom svijetu. Pa sad možemo se izabrati koju hoćemo sami. Jadranka kaže, hvala na odgovoru, sviđa mi se priča o Narada Muni i Ratnakaru. Hvala i vama. Hvala ti za divan odgovor. Ah, pa hvala i vama. Eto, podružili smo se još jedan crni petak u kontekstu ovih, kako bih rekao, jurnjava u šopingu, crni petak. 20 sati i 30 minuta, dragi bakte, pozdravljam vas i pozivam, sutra je subota, nama rahasija, pa eto, možemo se družiti i na taj način. Puno vam hvala na vašem dragocjenom vremenu i na vašim predivnim pitanjima, komentarima. Hare Krishna.